Aluminij D.D. Mostar, prepoznatljivo odredište na gospodarskom u zemljovidu svijeta. Godinama već najvećim je bosansko-hercegovačkim izvoznikom, čija je godišnja proizvodnja veća od 130 tisuća tona primarnog aluminija. Div je to koji danas upošljava otprilike 900 djelatnika, a izravno ili neizravno od njega živi čak 40 tisuća ljudi. Tako bi zvučala svojevrsna osobna iskaznica mostarske tvornice. No izrastanje do najboljih, do trona i razine divljenja nije bilo lagano. Veličina i snaga aluminija danas stvara nevjericu kada sjećanje vrati u prizore iz ne tako davne prošlosti. Svjedočanstva o surovim razaranjima gotovo su nestvarna. No, dogodilo se. U ratnom vihoru 1992. godine, u svega nekoliko mjeseci, razoreno je sve ono što je aluminiju desetljećima stvarano. Izravnim srpsko-crnogorskim granatiranjem u jeku domovinskog rata prekinuto je napajanje tvornice električnom energijom. Razorena su zdanja, opljačkani pogoni. Ratna je šteta procijenjena na više od 140 milijuna eura. Ipak, vizija i neslomljen duh zakoračili su u novi početak. Presudan čimbenik za uspjeh i neprestan rast ovoga poduzeća neuništiva je snaga djelatnika i vizija vodećih ljudi koji su ušli u povijest kao jedinstven primjer kako iz pepela i ruševina ustaje Feniks. Hercegovačko bijelo-zlato, aluminij. Čelništvo aluminija odmah nakon domovinskog rata donosi odluku o ponovnom pokretanju proizvodnje. Tada se to činilo nedostižnim, neostvarivim, ali gospodarsko čudo se dogodilo. Proizvodnja je ponovno pokrenuta zahvaljujući ulaganjima iz šibenskog TLM-a iz Republike Hrvatske. Uspostavljeni su poslovni odnosi s poznatim svjetskim tvrtkama. Kako bi bila postignuta konkurentnost vodećim svjetskim proizvođačima aluminija, bilo je nužno suvremeniti poduzeće i uvesti nove tehnologije u vrijednosti od 150 milijuna eura. Počelo je tako novo poglavlje BH gospodarstva. Hercegovina uistinu postaje aluminijskom regijom, s otvorenim novim djelatnim mjestima i rekordnom proizvodnjom. Zajedno sa širokobriješkim FEAL-om, aluminij je otvorio tvornicu za preradu aluminija FEAL Mostar. U svim su aluminijevim pogonima, anodama, elektrolizi i ljevaonici provedeni projekti osuvremenjivanja proizvodnje i uvođenja novih tehnologija, a proizvodni sustavi su, tragom praćenja svjetskih kretanja i napretka, u stalnom u procesu nadgradnje i usavršavanja. Upravo su mostarsku ljevaonicu, vodeći stručnjaci za aluminijsku industriju, uvrstili među 6 najsuvremenijih u svijetu, a ona danas ljeva trupce, blokove, ingote i žicu. Osuvremenjivanje tehnologije proces je bez dovršenja i uprava tvornice toga je itekako svjesna, pa se cjelokupnu dobit stalno ulaže u unapređenje proizvodnog sustava. Najveći dosad urađen takav projekt u aluminiju jest osuvremenjivanje tvornice anoda, čime je povećana proizvodnja primarnog aluminija i aluminijskih proizvoda. Proizvodnju aluminija od početka prati svijest o zaštiti okoliša i čovjeka na radu, zašto je mostarsko poduzeće dobilo brojne potvrde i priznanja. Aluminij je jednim od rijetkih poduzeća u državi koje posjeduje oba dva certifikata, ISO 9001 i ISO 14001. U pripremi je i uvođenje sustava 18001 vezanoga za sigurnost i zdravlje djelatnika. Aluminij se diči svojim raskošnim vrtom, bogatim brojnim biljnim i životinjskim vrstama. A kako posjeduje i vlastite blagorodne vinograde i vinariju, poslovnim uspjesima nazdravlja svojim vrhunskim vinom koje nastaje i dozrijeva u aluminijevu vinskom podrumu. Aluminij je poduzeće s istančanim osjećajem za kulturne umjetničke vrijednosti. U njemu se uspješno prožimaju i nadopunjuju gospodarstvo i kultura. To svjedoče galerija i klub Aluminij s bogatim opusom vrhunskih umjetničkih djela, u kojima su izlagala zvučna svjetska imena. U konačnici, Aluminij D.D. Mostar jednim je velikim gospodarskim umjetničkim remek djelom s vrhunskim dosezima i osobnim potpisom svih njegovih djelatnika.